Ovo se posebno odnosi na hodalice koje bolnici ne trebaju jer su pacijenti opskrbljeni. Tako da građani Istre šta misle da im to moglo pomoći nekako, samo nek se jave naše bolnice preko porte, neka ispoje, mi ćemo dati port i ovdje ćemo dati instrukcije kome da spoji, pa će preko reverza će samo moći posuđivati naravno gratis sve te stvari kako bi ih koristili na najbolji način. U Rovinj je iz njemačko-hrvatske zajednice stiglo 20 kreveta, 30 madraca, ormarići, ležaljke, električna kolica, 15 stolova i stalci za infuziju. Darijovo, udruge osnovane ranih 90-ih, pomagali su tada stradale u ratu. Otad su donirali opću bolnicu Pula, istarske domove zdravlja, dom Alfredo Štiglić te brojne ustanove u Primorsko-goranskoj županiji. Suradnja sa rovinjskom bolnicom je nastala preko doktora Bruminja iz Pule koji je šef palijativnog odjela u Puli. Nakon što smo opskrbili palijativnu skrb u Puli i posudionicu za gradove u Istri. Donacija rovinjskoj bolnici olakšat će rad medicinskog osoblja. Naravno, i dalje je potrebna medicinska i nemedicinska oprema. Nužna je obnova operacijske sale i otvaranje dnevne bolnice. Neki instrumenti i neke sprave za rehabilitaciju su starijeg datuma, tako da bilo koje mašine, sprave za rehabilitaciju su dobro došle i poboljšale bi našu kvalitetu usluge prema našem stanovništvu. Donacijama je uređen i dnevni boravak pacijenata u koji su se uklopili televizori dar rovinjskog Eurotrade-a. Osim što su obećali angažman novim donacijama, supružnicima Diminić-Štifanić zanimljiva je i razmjena znanja i iskustava stručnjaka dviju zemalja kao dio cjeloživotnog učenja. Bila je jedna lani super studentica koja je stvarno iz Rijeke, dobra je bila u školi i prije kad je tek došao sam malo pričao s njom i onda rekla: ono, sam uvijena kao ona to, ona sve zna, ovo smo tamo i kad je to završila poslije mjesec dana, ja sam je pitao, ono, sad tek znam da ne znam ništa. Cilj je i suradnja Hrvatske i Njemačke na kulturnoj razini. Stoga u studenom u svojoj zemlji organiziraju koncert Tamare Obrovac, dok je u ožujku ondje nastupala Klapa Pinguentum.